Tu ste. Dobro jutro, dobra večer, cijenjeni gledatelji. Moje ime je Ilije Verg i ja ću biti reporter za Božanstvenu komediju u svakoj emisiji. Moja funkcija je da vas provodim kroz zanimljive tematike koje se tiču naše emisije, a tema današnje emisije je obitelj. Iz budućnosti smo dobili dojavu da će se tradicionalna obitelj 2050. godine moći pronaći još samo u muzeju. Zvuči dovoljno zanimljivo. Pa, hajdemo u budućnost i pogledajmo. Po mojim procjenama ovo bi trebao biti muzej, ali baš i ne izgleda tako. Nije muzej. Oprostite, tko ste vi? Vlasnik kolekcije privatne, nije muzej, nije. Pa kako nije muzej? Rekli su mi da je ovo muzej iz budućnosti. U 2050. mi nemamo muzeje. Mi briše se, prošlo se briše. Povijest se briše, nema, ali ima privatna kolekcija. Dobro, vaša privatna kolekcija ili muzej privatni, što nam nudi gledateljima Božanstvene komedije? Jedino moja privatna kolekcija ima obitelj, klasičnu, tradicionalnu, nazadnu. Pa koja je to obitelj? Ajde pokažite nam to kad smo već došli to ovdje daleko. To su ono muškarac, žena i te nazadne stvari. Tad su još bile te uloge prije. To je davno, da imaju recimo 1960. Pogledajte, samo ćemo staviti ovdje. Hvala si, Marija. Uvijek je hvala. Kako ste? Stjepan Alojzije je danas pohvaljen u školi. Jeli? Bravo, momčino! Razgovarao sam i sa župnikom o onom školovanju, bit će tu nešto dobro. Riješit ćemo to. A ti, Vinko? Vinko, molim te, ugledaj se na svoga brata, da ne bi završio kao ostala braća koja beru lavandu na Hvaru. Baka nam je poslala pismo, diktirala je susjedu. Lijepo, nismo je posjetili, ima već 2 tjedna, pa bismo mogli. Da. Pomolit ćemo se sad i za nju, i za vašu braću na otocima, i za vaše 4 sestre što studiraju u Beču, i za Joška na Brodu, i za sve ostale. Ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Vidjeli smo 1960. godinu, Uška, zanimljivo. Žena, puno djece, jako nazadno, to. Nema više nigdje za vidjeti ovako. Dobro, ovo je vaša jedina kolekcija. Pa imam ja, još imam i obitelj iz 1990. Isto muškarac, žena, dakle biološki, rodne uloge, muškarac, isto djece imaju skupa i dugo su u braku. Dobro, ajde da pogledamo, nemam puno vremena, znate, misija ide, svaka minuta je dragocijena. E, gdje su njih dva? Pa šta ja znam, valjda su se zadržali negdje iza škole. Ej. Bu. Vinko. Molim. Bila sam u školi danas. Bolje da nisi. Ovo si pomoliti, a? Ja se moram ovdje pomoliti. Ajde, pomolit ćemo se kratko, ajde. Se ko javit na telefon? Biće baka, ja ne planiram. Ali uvijek za vrijeme ručka. Ajde se ti javi, to je tvoja mama. Da, samo neka se netko javi, molim. Čekaj, prestaći. Možete jest ručak, slobodno. Dobro, 1990. godina. Vidite, još su ljudi jako nesebični. Pa koja je razlika 60. 90. Pa samo, već se vidi mali pomak ka boljemu, jer manje je djece i lošije su povezani. Manjak djece znači boljitak društva, dobro, čudna logika. Koja je iduća godina koju imamo? 2015. 2015. godina? Da. Pa hajdemo u 2015. Thank you.
Dobro, 2015. godina. Vidite da djeca postaju sve samosvjesnija, da su slobodne jedinke koje ne ovise o tim nekakvim nezdravim vezama jedni s drugima, muškarac, žena, te uloge više ne postoje, tako jasno izraženo. Meni ovo ne izgleda najbolje. Ma ne, ovo je najbolje, ovo i sad ide prema još boljemu, prema danas. A mnogo ekrana, okruženi smo ekranima, malo komunikacija. Malo ekrana. Pa kako na to izgleda 2050, ako je sada malo ekrana? U 2050. smo nadišli sve barijere i skužili smo da je brak i obitelj svugdje ondje gdje je ljubav. Pogledajte. Ovdje niti traga obitelji. Kako? Pa on je oženio lampu, a ja sam recimo oženjen za trešnju. Unutra jedan prosvjetljen par. Bože nas sačuvaj ovakvog prosvjetljenja, mi se vraćamo u dobru, staru sadašnjost, točnije u studio Božanstvene komedije. Iskreno se nadamo da nećemo doživjeti, niti imati priliku živjeti u ovakvoj obitelji u budućnosti. Pozdrav od Ilije Verga.